Dobar dan, ja sam Kruno i predstavit ću vam svjetlosni izvor NeoPixel tvrtke Adafruit. Svjetleće diode, odnosno ledice, običajno su svjetlosni aktuatori Arduinovih uređaja. Imamo ih na Arduinovoj pločici i započinjemo proučavanje tehnologije Arduino programskim primjerom Blink. I ako bismo primjerice htjeli upotrijebiti u svom uređaju nekakvu matricu ledica, tada bismo za svaku ledicu trebali izdvojiti jedan pin. Svjetlosni izvor NeoPixel integrira 3 ledice i upravljački sklop, tako da možemo njima upravljati jednom podatkovnom linijom. Svjetlosni izvor NeoPixel temelji se na svjetlosnom izvoru VS2812 tvrtke Velcemi. On integrira 3 svjetleće diode, plavu, crvenu i zelenu, i s upravljačkim sklopom, te je upotpunjen protokolom za upravljanje jednim vodom. I može se nizati, odnosno adresirati. Ove su izvedbe NeoPixela, dakle niz, zatim vrpca, prsten i matrica. I svaki element u ovoj matrici je adresibilan. Evo jednostavnog sklopa koji uključuje Arduinovu pločicu Gemu, vidite ga ovdje, odnosno vidite Pixel i Pixel, pojedinačni NeoPixel Flora i vidite da dovodimo NeoPixelu napon s Arduinove pločice i isto tako mu dovodimo podatke. Arduinovu pločicu možemo isprogramirati Arduinovom razvojnom okolinom kojoj je prethodno instalirana biblioteka Adafruit NeoPixel. I sada ćemo pogledati jedan programski primjer koji se upravo izvršava na ovoj pločici. Sketch koji zadaje NeoPixelu boju svake sekunde. Evo, pridružujemo na početku biblioteku NeoPixel, dakle Adafruit NeoPixel. Zadajemo postavke niza. U ovom našem nizu imamo jedan NeoPixel, upravljan je pinom 1 i sastavljen je od piksela Flora NeoPixel. Unutar funkcije setup funkcijom begin inicijaliziramo niz, a funkcijom setBrightness zadajemo intenzitet svjetline. Unutar funkcije loop zadajemo NeoPixelu boju svake sekunde. Funkcijom color definiramo boju. Funkcija color poprima vrijednosti RGB u rasponu 000 do 255 kako je uobičajeno u grafičkim aplikacijama. Zatim funkcijom setPixelColor pojedinom pikselu zadajemo boju. U našem slučaju imamo u nizu samo jedan NeoPixel i njegov je broj 0. I funkcijom show prikazujemo boje koje su zadane nizu. I nakon toga imamo 1 sekundu stanke. I tako to činimo za 4 ovoga boje koje možete vidjeti na ovom NeoPixelu. Evo, predstavio sam vam svjetlosni izvor NeoPixel tvrtke Adafruit. I hardware i software su otvoreni, dakle otvorene sheme, otvorenoga koda. I uvjeren sam da već imate ideju kako bi se mogao primijeniti. Te napominjem da postoje i druge tehnologije, primjerice DotStars
I u razgovorima sa sugovornicima sam saznao da su imali određene poteškoće baš sa ovim NeoPixelom koji se temelji na svjetlosnom izvoru 2812. A moći ćete isto tako ovdje u lobiju pogledati ako su to kolege iz E-radione napravili, moći ćete pogledati i veću matricu sa spomenutim NeoPixelima. Evo, pitanja? Evo, pa ova funkcija color nam naznačuje da zaista možemo imati bogatu dubinu boja. Da, za svako, da. Da. Je, da. Je, točno. Cijene, Arduinova pločica koju sam vam tu pokazao košta $10 i ovaj pojedinačni Pixel $2, s tim da se može kupiti 4 odjednom, a moguće su jeftinije inačice, tako da evo su cijene prihvatljive. Evo. Pa hvala vam lijepo na pažnji. Tako.